Tradicionalni međunarodni turnir bočarskih parova i ove godine u Klanu privukao najbolje bočare iz Hrvatske, Slovenije i bližeg dijela Italije. Na 23. izdanju Boče Opana nastupilo je 100-tinjak parova. Imamo znači, seniore, seniorski parovi 68, se ove godine prijavilo mladih do 18 godina uzrasta 14. Imamo je po 11. put i ženski turnir gdje je 16 ženskih parova, znači 100-tinjak parova je prisutno ova tri dana u Klani. Znatan je broj šta hrvatskih, šta slovenskih reprezentativaca koji igraju tu. U mlađim kategorijama su nastupile kompletne hrvatske reprezentacije u uzrastima do 18 godina, znači i oni ispod do 15 i ovi do 18. Oni su objedinjeni u jednom turniru. Deveti put održan je propagandni turnir mladih parova. Osvojili su ga Leon Pec i Luka Gašpar. Uz medalju i pehar dobili su i 1300 kuna iz nagradnog fonda. Već sam bio par puta. Super je, jedno što je malo prevruće. Dobra igra, dobri jogovi. Dosta puno parova se prijavi i dobra igra bude. Ovo mi je prvi put i ovo je fenomenalan turnir i ima mnogo. Jednostavno fenomenalan i jako je zabavno igrati. Turnir ni ove godine nije propustio Roland Barčelja, prvi hrvatski bočar s tri naslova klubskog prvaka Europe. Tu dolazim svake godine i veliko zadovoljstvo igrati na ovakvim turnirima. Klana Open je daleko ispred svih turnira u Hrvatskoj, sigurno da je velika tradicija, najstariji turnir i čast je biti na njemu i osvojiti. Organizacija trodnevnog Boče Opena, koji je u više od dva desetljeća postao sinonim sportske Klane, od ove godine olakšana jer se ispunila dugogodišnja želja klanjskih bočara za dodatnim igralištem. Mi smo ove godine njima za poklon odlučili napraviti jedno novo četverostazno bočalište koje se tu nalazi iza mene. Cijela investicija je vrijedna oko 130.000 kuna. Većinski dio, 80% je financirala općina Klana, a oko 20% su sredstva donatora. Najveći bočarski turnir u Hrvatskoj organizirao je bočarski klub Sveti Rok Klana.